U srednjoj školi u Zaprešiću učenica zaražena koronavirusom. U Zagrebu predstavljen novogodišnji Sportfest. Najavljen porast cijena grobnih mjesta u Dubravici. Općina Brdovec sufinancirat će boravak u školi. U Samoboru danas počeli dani kratko pričaša. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U srednjoj školi u Zaprešiću jedna učenica zarazila se koronavirusom. Škola je promptno reagirala, te su učenici razreda koji je djevojka pohađala u samoizolaciji, a nastavu će pratiti u online obliku. U srednjoj školi Bana Josipa Jelačića, učenica jednog razreda, zarazila se koronavirusom. Škola je ubrzo kontaktirala dežurnog epidemiologa, te je dogovorena koncepcija daljnjeg rada škole. A to konkretno znači da ta učenica od danas, dakle, normalno ne polazi više školu, a i svi oni koji su s njom u razredu također neće polaziti školu sve do 25. rujna prema odluci dežurnog epidemiologa. Učenici u samoizolaciji i dalje će sudjelovati u nastavi putem školskih platformi. Učenici tog konkretnog razreda u sljedeća dva tjedna imat će u online obliku nastavu. Mi već imamo te komunikacijske platforme aktivne i vjerujem da tu neće biti nijaki problem. Nastava u školi za ostale učenike nastavit će se normalnim tijekom uz pridržavanje uputa Zavoda za javno zdravstvo. Je li to dijete zaraženo u školi, u nekom dućanu, u javnom prijevozu, teško je odgovoriti na to pitanje. Mi se i dalje držimo uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Učenici i nastavnici nose maske. Maksimalno smo postrožili higijenske uvjete. Potrebno je tako još jednom istaknuti važnost pridržavanja epidemioloških mjera kako bi se smanjila mogućnost zaraze koronavirusom, kao i njeno širenje. U Zagrebu je predstavljeno četvrto izdanje vodeće sportske konferencije Sajma u regiji. Riječ je o Sportfestu koji će se već treću godinu zaredom održati u Poreču, a trendove u svim granama sporta predstavit će čak 30 predavača. Proslavljeni sportaši, treneri te drugi koji žive i rade u sport predstavit će najaktualnije teme i podijeliti svoje jedinstvena iskustva na četvrtom Sportfestu. Ja ću govoriti o primjeni tehnologije u sportu i mislim da je to zanimljiva tema jer sport ide u tom smjeru i cijela sportska industrija ide u tom smjeru. Dakle, kroz neko vrijeme ćemo vidjeti da neki alternativni sportovi, neki sportovi tipa adrenalinski sportovi pa virtualni sportovi dolaze sve više i više na scenu. Ja ću prvi puta doći na Sportfest, moram priznati, dobio sam poziv na ovu konferenciju, što mi je izuzetno drago biti na takvom jednom festivalu sporta. Teme ćemo vidjeti koje će biti, ali vjerojatno će biti ove aktualne teme vezano u situaciju u sportu s obzirom na uvjete u kojima jesmo. Prvo izdanje održano je u Zagrebu, nakon čega je Sportfest preselio u Poreč. Kao projekt, zaista on je onako počeo možda i skromno i skoro sramežljivo, ali se evo od prvog izdanja smo mi u gradu izuzetno zadovoljni i sretni bili da je on došao iz Zagreba u Poreč, jer je naša sportska dvorana Žatika, znači sa svojom cjelokupnom infrastrukturom, pogođeno mjesto. Prošle godine sajam je u tri dana trajanja pohodilo 5000 posjetitelja. Uz krilaticu vjerni sportu nastojat će se i ove približiti toj brojci, naravno uz pridržavanje epidemioloških mjera. Jer je sam sajam zamišljen iz tri dijela, imamo konferencijski dio, tu imamo točno određenu količinu ljudi koji može na kvadraturu ući, imamo izlagački dio, tu će ljudi minglati i sve, to ćemo pratiti količine i onda imamo prostor oko dvorane gdje su razna natjecanja koja su otvorenog tipa, tako da tu nema bojaz na otvorenom za količine ljudi. Sportfest će se održati od 16. do 18. listopada, a dodajmo da će sajamski dio i ove godine biti besplatan za sve posjetitelje. Na 27. sjednici Općinskog vijeća općine Dubravica prihvaćen je polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna te o radu načelnika. Raspravljalo se o poskupljenju grobnih mjesta i razvoju turizma i drugih gospodarskih djelatnosti na području općine.
Nakon proračunske rupe od 15 do 20% koji je ostavio prvi val korone, stvari polako sjedaju na svoje mjesto, te će općina Dubravica uspjeti realizirati sve zacrtane projekte. Vjerujem da će drugi dio godine nešto se vidi, dakle situacija se popravlja, gospodarstvo je živnulo, tako da ja vjerujem da će, naravno ako se ponovo ne pojavi teža situacija, da će sve profunkcionirati i da će do kraja godine se realizirati svi naši planovi koje smo si zacrtali za ovu godinu. Uzevši u obzir situaciju na tržištu te ulaganja u općinsko groblje, skočila je cijena grobnih mjesta koja se dugo nije mijenjala. Prije su koštala od 7 do 9000 kuna, dok je nova cijena od 9 do 11000 za žitelje općine, te od 11 do 13 za ostale. Napravili smo jednu analizu koliko bi nas došla izgradnja novih okvira koji bi kasnije stavili u prodaju. Dakle, tu smo odlučili da ćemo povisiti nešto cijenu za naše stanovništvo, jel, s područja naše općine, a nešto značajnije smo povisili cijenu za ljude, dakle, općenito šire van područja općine Dubravica. Izgradnjom infrastrukture te ucrtavanjem svih nerazvrstanih cesta u posljednjih nekoliko godina osigurani su uvjeti za razvoj turizma i drugih gospodarskih djelatnosti. Samim pristupom na te nerazvrstane ceste omogućili smo pa i lakšu prodaju određenih parcela i povećali mogućnost stavljanja u funkciju i turizma i ostalih gospodarskih djelatnosti. Dakle, to se pokazalo kao jedan dobar potez, vizionarski, i tu mislim da je to bilo vrlo bitno na našem području. Smo mi imali karte od Austro-Ugarske. Investitori se već javljaju, a načelnik je istaknuo da će i maksimalno izaći u susret kako bi se pokrenulo gospodarstvo i turizam. Ponajviše se to odnosi na izmjenu prostornih planova. Općina Brdovec održala je sjednicu općinskog vijeća na kojoj je izneseno polugodišnje financijsko izvješće. Osim toga, općina sudjeluje u brojnim zanimljivim projektima kao što je besplatno čipiranje pasa i produženog dnevnog boravka. Polugodišnje financijsko izvješće općine Brdovec predstavljeno je na sjednici općinskog vijeća, te su rezultati dobri s obzirom na ovogodišnju situaciju, a za dobar financijski rezultat zaslužni su poduzetnici. Prije svega moram pohvaliti naše poduzetnike. Mislim, to je prije svega zahvaljujući njima, jer poduzetnici nisu davali otkaze, očito su davali dobre plaće. Svi oni, ne samo naši poduzetnici, oni koji ljudi rade kod njih, mislim da to treba njih pohvaliti. Sad, ako mi imamo neku malu zaslugu u svemu tome skupa, evo, hvalimo se. Na sjednici je jednoglasno prihvaćeno sufinanciranje nove plohe za odlaganje otpada u Zaprešiću. Morali smo ući u tu investiciju kako ne bi doveli se situaciju da nam neko zatvori odlagalište i da onda moramo smeće voziti tamo negdje daleko. Jasno da bi to značajno povećalo troškove. Dogovorili smo se da to neće ići na teret građana, da nećemo povećavati cijenu odlaganja smeća za građane, nego će ići na proračune svih općina i grada Zaprešića. Zbog povećanog interesa na sjednici je također prihvaćena odluka o sufinanciranju 7 grupa poduženog dječjeg boravka za djecu prvog i drugog razreda osnovne škole. Evo, nadam se da neće biti većih zahtjeva, da će ovo produženo boravka što imamo tih 7 grupa, dvije u Šenkovcu i Marofu i 3 u Brdovcu, da će biti dostatno za svu onu djecu koji trebaju naći tako smještaj u produženo boravku. Općina Brdovec krenula je u suradnji sa županijom sa zanimljivim projektom za vlasnike kućnih ljubimaca. Uz popunjen obrazac čipiranje je besplatno, a sterilizacija se sufinancira sa 400 kuna. Na prvom od 3 dana kratko pričaša koje i ove godine realiziraju grad Samobor i Zagrebačka županija, crtale su se odabrane priče. Družilo se na otvorenom uz poštivanje svih epidemioloških mjera. S druge strane, dio projekta je prebačen na društvene mreže. Počeli su 8. po redu Samoborski dani kratko pričaša. Gradska knjižnica Samobor i ove je godine objavila natječaj za kratku priču. One najbolje našli su se u zborniku radova za kojim su prije svih posegnuli umjetnici. Danas je dan kada crtamo priče, odnosno likovni umjetnici samoborski i njihovi gosti stvaraju radove na temelju motiva odabranih priča koje objavljujemo s natječaja.
Na ovogodišnje natječaj je pristiglo 297 priča, što je dvostruko više od prošlih godina. Među likovnim umjetnicima koji su crtali motive iz odabranih priča našao se i Ivan Tibor Grujić, koji u ovom projektu sudjeluje od samog početka. Dosta su apstraktne priče, znači nema baš nekih kadrova punih motiva, vizualnih motiva. Inače vam je bilo, znači otvorite zbirku priča i ono, pročitate bilo koji paragraf, uvijek je nešto vizualno, uvijek si nešto možete zamisliti, uvijek nešto možete neki svoj kadar kreirati. Sutra je proglašenje najboljih priča, njih 24. Za autore su osigurane novčane nagrade. Treći dan Kratko pričaša održat će se na društvenim mrežama, gdje će se moći osvojiti svih 8 zbirki kratke priče Pišem ti priču. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Gledajte nas i sutra u 17.30. Lijep pozdrav!